Jednog toplog ljeta na šarenoj livadi raslo je različito cvijeće. Crveni mak, žuti narcis, plavi zvončić, ljubičasti ljiljan, bijela tratinčica. Svaki cvijet je bio uvjeren da je najljepši i najvažniji. Ja sam najvažniji. Pohvalio se mak. Moja crvena boja potječe na vatru i hrabrost. Ne, najljepši sam ja. Progovori narcis. Svi se divi mojoj zlatoj boji. A ja sam najviši i najponosniji. Dodao je zvončić. Moja plava boja je kao nebo. Moj miris je najslađi. Hvalio se ljiljan. Svi me žele imati u svojim vrtovima. Samo se tratinčica skromno nasmiješila. Ja sam možda najjednostavniji, ali pčele me najviše vole. Kad je sunce zašlo na nebo, izašao je veliki okrugli mjesec. Cvijeće je podiglo svoje glavice i pogledao ga. Mjesecu, tko je najljepši cvijet na livadi? Mjesec se nasmijao i odgovorio. Dragi moj, svi ste vi prekrasni za svoj način. Svaki cvijet ima svoju ljepotu i svoju svrhu. Ali ja sam najviši. Ponovio je zvončić. A ja najmirisniji. Dodao je ljiljan. Mjesec ih je strpljivo slušao, a zatim je rekao. Visina, miris, boja, to sve je lijepo, ali važno je kako ste jedni prema drugima. Kada ste zajedno, livada je najljepša. No uskoro je na livadu stigla velika suša. Sunce je sve jače pržilo, a kiše nije bilo danima. Cvjetovi su počeli venuti i uvijati se od žeđi. Što ćemo sada? Svi smo se podvađali, a sada nam treba pomoć. Imaš pravo. Moramo se udružiti ako želimo preživjeti. Možemo pokušati skupiti što više rose. Ja ću svojim korijenjem pokušati doći do vode duboko u zemlji. Tako su se svi cvjetovi uzdružili, mak je svojim velikim laticama skupljao što više rose i dijelio je s ostalim cvijećem. Narcis je svojim dugim stablikom pokušavao dosegnuti najudaljenije kapljice vode. Zvončić je svojim korijenom tražio skrivene izvore, a ljiljan svojim mirisom privlačio noćne leptire koji su im donosili kapljice rose sa svojih krila. Iako su se mučili, cvijeće nije odustajalo. Svaki dan su se trudili što više, a njihovo prijateljstvo jačalo iz dana u dan. Jednog jutra dok su svi zajedno čekali zoru, nebo se otvorilo i počela je padati kiša. Cvijeće je sa oduševljenjem upijao svaku kap. Kad je kiša prestala, livada je ponovo bila zelena i šarena. Cvijeće je bilo sretno i zahvalno. Shvatili su da su zajedno jači od svih suša i nepogoda. Više nije važno koji je najljepši. Važno je da smo zajedno. Rekao je mak. Da, zajedno smo najjači. Od tog dana zajedno su rasli, uživali u svojoj različitosti, svaku noć su gledali u mjesec i sjećali se njegovih mudrih riječi.